Hvala. Dobar dan, ja sam Anton Glasnović i evo, član sam Radničke fronte i htio bih reći neke stvari koje možda nisu ovako formalne naravi kao što Katarina zna, ja se time ne bavim toliko, ali recimo interesantan je taj priziv savjesti, jel, koji je uzet iz vojne industrije za nekoga ko ne želi nositi oružje i ne želi ubijati. Pa će onda translacijom tog priziva savjesti ćemo reći da onda ginekolog isto ne želi ubijati, ali onda moramo reći da na njihovu žalost onih koji preuzimaju pod navodnicima priziv savjesti, u zakonu stoji da pobačaj do 10. tjedna nije ubojstvo. Pa onda ajmo probati staviti taj priziv savjesti u još jedan kontekst. Ako su oni koji prizivaju savjest moralniji od onih drugih koji ne prizivaju savjest, onda ajmo staviti to na opći princip. Ako stavimo na opći princip priziv savjesti, onda nema pobačaja. Dakle, i to nije po zakonu, po mom mišljenju. Također, mi kad smo se odlučivali za liječničku profesiju, mogli smo vidjeti sve predmete na medicinskom fakultetu, pa tako i ginekologiju u kojoj se i tako uči o pobačaju. I onda smo mogli reći, ok, ako to nije nešto što mi želimo raditi u životu, mogli smo se baviti, evo, recimo, neurologijom, kao što se ja bavim neurologijom, ili ako neko ne želi gledati mrtva tijela, neće se baviti patologijom ili sudskom medicinom. Dakle, opet, ako imate problem s tim, nemojte biti ginekolozi. Opet moje mišljenje. I treća stvar koja je, mislim, najvažnija, majke koje, evo sad sam ja popustio tim, rekao sam majke, žene koje žele pobaciti, one su proglašene ubojicama. Je? Dakle, one su te koje se proziva, one su te kojima je najteže i one su te koje su u društvu kao, eto, sad su one zatrudnile, pa tako, higijenski odlaze na pobačaje, svako malo. Ne, to su većinom žene koje nemaju materijalnih niti bilo kojih drugih uvjeta za odgajati dijete i to se događa stvarno do 10. tjedna. Nakon 10. tjedna mislim da je vrlo rijetko da se događa pobačaj i to isto postoji u zakonu u slučaju malformacije. Dakle, nisu to nekakve nadrogirane ženskice koje eto sad pomalo tako onako iz zabave odlaze na pobačaj. To su žene sa itekako velikim problemima koje nemaju uopće nikakvu podršku u društvu i njih će se onda te molitvene grupe, na njih će se okomiti i napadati koliko god mogu umjesto da pokušaju empatizirati kad već toliko govore da su.